Molim izaslanika predsjednika vlade i našeg resornog ministra, profesora Milana Kujundžića, da nam se i on obrati. Poštovana gospođo ravnateljice, cijenjeni uzvanici, ekscelencije, dame i gospodo. Možda i nije tako velika obljetnica 15 godina, ali je toliko velika ideja za narastajući problem kojega ima cijeli svijet, naravno, nažalost, i naša Hrvatska u tome kontekstu. Dakle, ideja koju će sigurno brojni uzeti diljem svijeta, s jedne strane, i s druge strane, rezultati koje imate, profesorice, sa svojim suradnicima i nadasve oni kojima ste pomogli da prežive traumu, da prežive bol, da u život svoj kad odrastu ne ponesu te traume sa sobom, nego da se s njima mogu nositi, je nešto na čemu ćemo diljem Hrvatske trebati poraditi i upravo rukovodeći se s vašom idejom, vašim rezultatima i potrebama diljem Hrvatske, pokrenuli smo u tišini inicijativu. Ja načelno puno ne pričam, uvijek u tišini radim, pa ako nešto bude, onda je dobro, ako ne bude, nitko ne zna da sam promašio. Tako da i u ovome kontekstu smo, kopirajući model, potaknuli neke župane i gradonačelnike da razmisle napraviti slično kao vi. Teško će napraviti tako dobro, ali vjerujem ako napravi približno dobro, kao što ste vi u poliklinici, da će to biti dobro za svu djecu koji će, ne daj Bože, imati takve probleme. Moje iskrene čestitke i želje za uspješni rad vama i vašim suradnicima. Poštovanje.